Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ću pokušati vam dočarati znači, kako izgleda život kada nismo traumatično vezani, znači kad nemamo te traumatične veze ili kada smo se zapravo oslobodili jel, tih okova, te zatočenosti, tih zapravo veza koje u konačnici nam ne čine, ne nose ništa dobro, jel? To je malo i to je u biti u duhu nadolazećeg webinara, jel, ljubav ili trauma, tako da možete se prijaviti, znači prijave su otvorene, pročitajte u opisu ovog videa. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i što me pratite, hvala vam što odslušate reklame do kraja, hvala vam što me podržavate, super zahvalama, donacijama, hvala vam što me pratite na platformi Patreon i hvala vam što ste u mojim edukacijama i što podržavate moj rad. Znači, kako izgleda život, znači kada smo se riješili traumatičnih veza. Naime, ovo je možda jako bitno pitanje jer to je neki cilj. Znači, to je neki cilj kom stremimo i to je nešto što mi želimo postići, jel, svim ovim radom na sebi i svim ovim traženjem odgovora, jel, na enigmu zašto smo u toksičnim odnosima i kako je uopće došlo do toga. I ono što je zapravo i problematično uvijek kada je baza odnosa, jel, trauma, jako je teško, čak se čini nemoguće izaći iz tih odnosa i to je dobar dio razloga zašto smo zatočeni, jel, sa narcisima, sa ljudima iz Cluster B-a i zašto zapravo ne umijemo, ne uspijevamo naći, jel, put, jel, izvan toga. Međutim, taj put postoji, tako da vjerujem i da svi ovi videi, znači, vam pomažu, jel, riješiti, jel, sve te slagalice, a kako bi vas motivirala, jel, da možda se dublje posvetite tomu, podijelit ću s vama, znači, kako izgleda kada se riješimo, jel, okova toksičnih veza. Jer naime, toksične veze nas uistinu zatoče i mi kao da jesmo u okovima i naprosto je naša dužnost, jel, naći izlaz, jer oslobođenje samo po sebi neće doći. Znači, naša je dužnost da naći taj put izbavljenja. Međutim, kako izgleda kada ga nađemo i kada se vratimo na sigurno mjesto? Mi se zapravo vratimo sebi. Mi se vratimo sebi i životu kakav život zapravo jeste. Jedan predominantni osjećaj je osjećaj sigurnosti i mira. Znači, kada nemamo okove toksičnih veza, toksične vezanosti, mi se osjećamo sigurno. Jer znate kako je, znači, u svim tim disfunkcionalnim vezama, ono što je zajednički nazivnik uvijek, znači uvijek je ta latentna nesigurnost ili akutno vrlo aktivna i vidljiva nesigurnost, jer u tim vezama mi jednostavno stvaramo spone sa ljudima koji nisu u stanju osigurati, znači, tu stabilnost, ali ne zbog nas, nego zbog njihovog unutarnjeg nemira. Jel? To je jako bitna možda distinkcija za razumjeti, a zarad otvaranja milosti i poniznosti. Jel? Tako da, znači, osjećamo se sigurno i imamo onaj, znate, onaj iskonski osjećaj da je sve kako treba. Znači, sve je u redu. Znači, nemamo potrebu dati onaj sud, dobro je, loše je, neizvjesno je, fantastično je, ne. Mi jednostavno znamo da je sve kako treba. Zamislite da živite, jel, s tim osjećajem, sve je kako treba. Zar to nije fantastično? Tako izgleda život
jel, kada nađemo svoj mir, a mi mir nalazimo kada se oslobodimo. Evo, i riječi govore sve. Znači, kada se oslobodimo tog tereta i tih okova, toksičnih veza, u tom mjestu mira, mi zapravo na nekoj višoj razini, mi smo čak slobodni, znači mi smo toliko u biti u miru i milosti da mi možemo čak vidjeti bol koja pogoni tu potrebu za dominacijom. Znači, pazite, toksične veze uvijek, one su uvijek, to sam spominjala, znači one su uvijek karakterizirane tim nekim disbalansom, tom nekom asimetrijom. Znači, taj toksični partner, partnerica, je pogonjen tom željom, potrebom dominirati. Međutim, vi sa više razine kad promotrite, otkud poriv za dominacijom? Znači, to je ono, znate, da Ameri imaju onaj dobar izraz, who hurt you? Znači, otkud taj poriv za dominacijom? To je u biti nastojanje da se zamaskira, jel, neka bol koja je duboko zatomljena. Znači, uvijek je na kraju, znači, mi kada idemo dovoljno duboko, mi ćemo uvijek na kraju doći do traume. Trauma je uvijek baza svih destruktivnih iskustava i poriva. I sada, kada ste vi oslobođeni, vi čak vidite i da ta osoba koja vam je počinila puno zlodjela, zapravo je pogonjena tom nekom traumom. Međutim, vi imate empatiju, međutim, vi nemate, vi se ne vra, ta empatija vas ne vrati natrag u submisivnost koja je bila prisutna tijekom vaše traumatične veze. Jer pazite, ta dinamika traumatične veze je znači dominacija i submisivnost. Vi kada ste i po tome vi znate da ste oslobođeni tih traumatičnih spona. Znači, vi možete i vi osjetite empatiju, međutim, više čak niti u primisli se ne vraćate u stare obrasce. Znači, nemate taj osjećaj dužnosti vratiti se u stari obrazac. Jel? Na neki način, to je onaj stav. Ja sam tu za tebe jer sam tu i za sebe samu, jel? A svi smo povezani. Znači, ono što učini, ono što odlučim učiniti je pod mojom kontrolom, ali sve što učinim neće ugroziti mene. Razumijete? Tako da, to je jedno mjesto u biti apsolutne sigurnosti koja je rezultat mira. U tom mjestu sigurnosti, znači naravno mi smo svi povezani, to je ljepota ovog života, jel? Iz tog mjesta sigurnosti vi više nemate potrebe posjedovati ljude, znači posjedovati ljude unutar odnosa, jer vi ste svjesni da odnos jednostavno jeste. Iz kog mjesta mi imamo potrebu posjedovati ljude? Iz mjesta nesigurnosti. Znači, ja sam nesigurna, onda ja imam potrebu reći, jel, ne znam, to je moj partner. Međutim, iz mjesta sigurnosti ja uopće ne razmišljam. Ne postoji ta potreba. Ta osoba jednostavno jeste moj partner i to je predivno. I tu nema daljeg... Tu nema potrebe za daljim objašnjavanjem, razumijete? Jer smo svi sigurni, znači nema traume. Znači, šta to u biti znači? Život bez traume jednostavno jeste. On je vrlo lagan, jer ste se oslobodili okova, ništa vas ne vuče, jel, natrag, ništa vas ne vuče dolje. I samim tim vi se ne plašite ni gubitka.
Vi jednostavno vjerujete procesu. Jer jednostavno živite u tom uvjerenju da je sve kako treba. Znači, opet smo se vratili, znači, na taj neki početak. Znači, to je život u svijesti da je sve kako treba. I to je neki vid u biti blaženog prihvaćanja. Ja? Tako da razmislite malo o tome, znači šta znači i koji je to osjećaj. Pokušajte zamisliti, jel, kako bi život izgledao, znači bez tih okova, traumatičnih veza, bez tih osjećaja, dužnosti, bez jel, svih tih spona koje nas opterećuju. Jel. Hvala vam puno na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame, rezervirajte termin za webinar, prijave su otvorene, vidimo se tamo, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!